A dok brojni pacijenti zbog štrajka nisu mogli na zakazane preglede, Zavod za javno zdravstvo i ministar Beroš pozivaju na besplatne preventivne preglede kod obiteljskih liječnika. I taj projekt je naišao na kritike struke, a tko sve na pregled može, ali i pod kojim uvjetima. Kristina Čirjak. Ovaj trenutak mi počinje poslijepodnevno radno vrijeme i već imam 42 maila pacijenata. Što zbog štrajka, što zbog besplatnih preventivnih pregleda za sve starije od 40 godina koji dulje od 2 godine nisu bili kod svog liječnika. Hoće li vas ovako što motivirati da odete na pregled? Mislim da da, s obzirom na ovu situaciju u kojoj sam bio nemaran zbog zuba. Mislim da ću razmisliti i potruditi se da to obavim zbog sebe. Koliko često idete na te kompletne sistematske preglede? Malo preskočite. Puno preskočim. Pilot projekt je proveden u nekoliko županija, ali odaziv nije bio velik. Od 3000 upućenih poziva, njih 500 do pacijenata uopće nije stiglo. Tada je na preglede pacijente pozivao Zavod za javno zdravstvo, a sada će to raditi liječnici obiteljske medicine. Nakon toga se radi detaljni fizikalni pregled svih organskih sustava, onda se vadi krv. U krvi se gleda razina glukoze u krvi, radi se razina masnoće u krvi, radi će se kod osoba koje se procjeni da je potrebno EKG. Po potrebi ultrazvuk abdomena i ostali pregledi, dio liječnika obiteljske medicine nije zadovoljan ovim projektom. Ne vidim kako ću naći vremena u ovim prilikama u kakvima danas radim. Što je najveći problem? Najveći problem je nedostatak vremena. Za brojne neizdrživo. Očekujemo da nas administrativno rasterete, da nam smanje broj pacijenata po timu, da nam omoguće zapošljavanje još jednog člana tima, takozvanog zdravstvenog suradnika. No neki tvrde da takvih problema nemaju. Da li smo administrativno preopterećeni? Ja bih se tu nekako možda nadovezala. Jesmo onoliko koliko želimo. Sve se može dobro organizirati. Ja imam osobno veliku ambulantu od 1900 pacijenata. Znači, nije problem. Ministar Beroš obećava da liječnici više neće biti administratori. A to je napraviti administrativno rasterećenje koje ide strašno sporo, ali ne zato što ministar ne želi ili zato što Ministarstvo zdravstva ne može to napraviti, nego zato što su procedure u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje relativno spore, ali ćemo nastojati to ustanoviti. Primili smo mnogo puta obećanja, pa se ništa nije dogodilo, osim što smo dobili nove radne zadatke. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo, pacijenata starijih od 40 godina koji na pregledu nisu bili dulje od 2 godine je oko pola milijuna.